Ima nešto što na svoj način ujedinjuje sve hercegovačke župe i govori o njihovoj prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Nije to osoba, nego godišnjak, krsni zavičaj. Doznajte kako nastaje ova dugovječna tiskovina. U Franjevačkom samostanu na Funcu sjedište je godišnjaka krsnog zavičaja. Njegov pokretač Mlađan Kojinić narušena zdravlja otežano hoda uz pomoć stake. No kad se sjeti početaka zbornika koji je, može se slobodno reći na živio vrijeme, vrati mu se vedrina na lice. Prvi broj krsnog zavičaja izašao je u župi Dinovcima 1968. godine. Osim Fražarka za njegovo pokretanje, zauzeli su se i tadašnji kapelan u Dinovcima fra Vitomir Musa i nastavnik hrvatskog jezika Vlado Pančić. U početku su prva tri broja krsnog zavičaja uglavnom stvarali župe Nedrinovačke župe. Najviše je tu bilo mladoćeljaki i đaka iz osnovne škole i srednjoškolaca i studenata, a onda su to postupno proširivalo na cijeli hercegovački prostor, pa među suradnicima je bilo i ovih poseljenika u svim dijelovima naše domovine i naravno iz inozemstva. Od početka je krsni zavičaj na dobrovoljno, osim što se tiče suradnje. Zapravo jedina plaća suradnicima bila je darovan primjerak krsnog zavičaja, od kojima kolekciju svih 46 brojeva ima zapravo malo bogatstvo. Nije krsni zavičaj bio samo svjedok života u župnim zajednicama, već je obrađivao i stil problematiku društvenog života. Koncepcijski je jednak od prvog do posljednjeg broja. Jedan dio je nezaboravna prošlost, drugi dio poznajna strašnost, treći dio mislima na budućnost. U doba socijalizma popularni godišnjak bio je pod prismotrom ondašnje vlasti. Vagala se svaka riječ. Naklada mu je dosezala 6000 primjeraka. Slao se isteljenicima diljem svijeta. Razumljivo je da su u početku bili mnogi naši isteljenici vrlo zainteresirani za ovaj krsni zavičaj, jer ih je povezivao s rodnim krajem u svim dijelima svijeta od Australije do Kanade. U pripremi godišnjaka iza kojeg je 46 izdanja, Fražarku danas pomažu dvoje volontera Zora Berić i Tomislav Primorac. S računalnom pripremom danas je sve lakše. Zvijezdani trenutak godišnjak je doživio 1983. godine kad je tiskao poseban prilog o nezgodskim zbivanjima. Cijela naklada je rasprodana, pa se tiskari morala ponoviti. Danas je zanimljivo za knjigama općenito manje, pa tako i za krsnim zavičajem, čija se naklada svela na 2500 primjeraka. No Fražarko ne brine za budućnost. Knjiga ima neku vrijednost koju sigurno neće ništa moći potisnuti. Naravno, bilo bi potrebno probuditi ponovno zanimanje za čitanje. Ko jednom pročita krsni zavičaj, zasigurno će pričekati i iduću godinu, jer priče iz godišnjaka žive u prošlosti, sadašnjosti i budućnosti Hercegovine i šire se poput zvuka zvona s humačkog zvonika.